što čeka vladu, pa i vas kao partnera, pa i tu se dovodi u pitanje i gospodin Miloševića. Jeste li presjekli i donijeli što se tiče njega? SDSS je dao podršku za rekonstrukciju vlade i predsjednik vlade ima kao prvi čovjek vlade mandat da u tom pogledu osmisli i predloži rekonstrukciju. Što se tiče Borisa Miloševića, jeste li razgovarali, jeste li se odlučili da je on taj koji odlazi, imate li već neko novo koje ćete predložiti? Što se tiče potpredsjednika Miloševića, potpredsjednik Milošević ima našu punu podršku u svemu što prolazi, jer smatramo da je radio ono što spada u njegov, što je spadalo u njegov zastupnički mandat. A što se tiče rekonstrukcije i obuhvata rekonstrukcije, po tome zadnju riječ ima predsjednik vlade. Pa će ako se makne gospodin Milošević, vi tu nećete raditi problem za koaliciju? Rekonstrukcija vlade je zajednički interes svih koalicijskih partnera i vlade u cjelini. Je li vam sad možda žao što niste predložili odmah Snježanu Vasiljević umjesto Miloševića? Je li vama žao što vi mene gledate ovdje pred kamerama? Neobično vam je to pitanje. Mislim, ona je smijenjala najprije. Pa ja, vrlo vam je neobično pitanje. Zašto bi mi bilo žao da je predložen Boris Miloševića? Čime je Boris Miloševiš kao potpredsjednik vlade do ovoga slučaja uradio bilo što, zbog čega bi meni ili bilo kome drugome trebalo biti žao? I zbog čega takva presumpcija? Sačekajte konačan ishod cijelog procesa. Dobro, ako vas premijer Plenković pita, imate li nekog novog kandidata, ako se on odluči smijeniti Borisa Miloševića, hoćete li mu reći da ide? Jer ste već razmišljali? Ja nisam došao ovdje da odgovaram na dvostruko hipotetičko pitanje. A to su neka pitanja koja mi očekujemo da nam nešto komunicirati danima. Nismo vas dugo vidjeli i legitimno je pitanje. Niste me dugo vidjeli, vidjet ćete me ponovo, pa ako bude nekih novih stvari koje ću vam moći reći, ja ću vam ih reći. Ali na dvostruko hipotetičko pitanje ne kanem odgovarati. Dakle, sve što sam vam imao za reći u vezi sa rekonstrukcijom i u vezi sa potpredsjednikom Miloševića sam vam rekao. Dakle, ako premijer kaže Boris Milošević ide, vi ćete se s tim složiti? Dakle, ponovit ću vam još jedan put. SDSS je kao i drugim članovima vladajuće koalicije u interesu rekonstrukcije. I svako će doprinijeti na svoj način, a budući da je potpredsjednik Milošević stavio premijeru svoj mandat na raspolaganje, što bi SDSS tu još trebao reći? Ulazeći sad u to, je li gospodin Milošević kriv ili ne, a to što... je li njemu možda bilo lakše da sam ode iz vlade nego da se nalazi u ovoj situaciji? O tome kako je potpredsjedniku Miloševiću i o tome što bi bilo za njega bolje, ja nekad ne odgovaram. Ja znam samo da mu nije jednostavno. Upravo zato možda bi bilo lakše da sam ode, mi ga već vjetljima ne možemo vidjeti. Pa to sigurno nije neki veliki gubitak ni za njega ni za vas. On radi svoj posao u skladu sa mogućnostima, a vi opet radite svoj i sigurno vam ne manjka sugovornika. Hoće li se Boris Milošević raditi u Saboru ukoliko nakon funkcije potpredsjednika? O tome će odlučiti on ako dođe do toga i o tome će odlučiti stranka koja je pripada. Dakle, koalicija je stavljena? Kao što sam više puta u javnim iskazima govorio, na nama je da održimo stabilnost ove koalicije, bez obzira što to za nas i što to za potpredsjednika Miloševića znači. Ponovit ću jednom, on ima punu podršku i kluba SDSS-a i kluba zastupnika nacionalnih manjina. U onome što je radio i kako je radio. U onome što radi i kako radi. Ponovit ću još jednom, Boris Milošević je častan čovjek. Rekao sam to sa saborske govornice, reći ću vam to i sada. On će to i dokazati. Hvala.
Jeste li vi osobno razgovarali sa gospodinom Plenkovićem oko mogućeg scenarija? Pa pustit ćemo predsjedniku Vlade da osmisli scenarij, pa ćemo onda razgovarati s njim o tome. Jeste li vi s njim razgovarali? Molim? Jeste li vi s njim razgovarali četiri oka? Mi imamo redovite koalicijske sastanke i imamo redovite konzultacije kao partneri o različitim pitanjima. Prema tome, i to pitanje kada dođe na dnevni red, u većem stupnju razvijenosti ili većem stupnju zrelosti za davanje odgovora će sigurno biti i takvih sastanaka za koje vi pitate sad. Sve što je do sada bila su bili prethodni sastanci. Možda još jedna druga tema. U sklopu sankcija Rusiji Iran je izvijestio da obustavlja transport sirove nafte Srbiji. Podržavate li takvu odluku? Pročitao sam tu vijest. Razumijem odluku Vlade, odnosno zemlje članice Europske unije. Kakve će to posljedice proizvesti, bojim se negativne i po našu ekonomiju i po ekonomiju Srbije. Što se tiče političkih odnosa, oni onako nisu u nekom stupnju razvijenosti, tako da ja ne spadam među one koji mislim da su sankcije uvijek ne samo dovoljno, nego i efikasno sredstvo, zato što ne pogađaju samo one koji donose odluke o ratu ili miru, nego pogađaju one koji s takvim odlukama nemaju ništa, a to su građani koji teško i ozbiljno ispaštaju zbog toga. Kao što građani Ukrajine ispaštaju teško zbog ratnih aktivnosti ruske vojske, tako je ratno i građani Ruske federacije ispaštaju zbog sankcija, kao što ispaštaju i građani Europske unije, dakle i Hrvatske. S ovom odlukom će se to djelomično ili u određenoj mjeri proširiti na građane Republike Srbije. U tom smislu mogu samo dodati da zagovaramo što je moguće snažni diplomatski angažman, mnogo veći diplomatski angažman nego li ratni angažman. Mnogo veću aktivnost diplomacije nego li aktivnosti u vezi sa doprinošenju tome da se rat dalje razbuktava. Dobro, činjenica da se Europa i Amerika ne žele uključiti u ratovanje, sankcije su jedino što preostaje, na koji način na razne Rusije. Što drugo preostaje? Ja ne mislim da su sankcije jedino što preostaje. Niti mislim da su sankcije jedino što donosi rezultate. Uvijek će na kraju trebati sjesti i razgovarati. Drugo je pitanje šta su čiji ciljevi. Drugim rječima, mišljenja sam da treba pojačati diplomatske aktivnosti da bi se rat zaustavio. I mišljenja sam da treba smanjiti sumnje u pogledu toga da se diplomatskim aktivnostima ne može zaustaviti ovaj konflikt. Možda samo još oko rekonstrukcije. Kažete da gospodin Milošević ima vašu punu podršku. Ima li neki član vlade koji ju nema? Molim? Ima li neki član vlade koji ju nema, da možete sada reći ko je to? Nisam o tome razmišljao i ne mogu vam reći ništa o tome osim. Znači, svi trenutno imaju punu podršku. Govorim o potpredsjedniku Miloševiću koji pripada stranci i klubu zastupnika u koji je biran, zato što znam njegov posao. Ima i drugih članova vlade za koje znam da su dobro radili svoj posao. Ne govorim o onima koji nisu obuhvaćeni istragama. To je stvar za razgovore unutar vladajuće koalicije i za razgovore unutar pojedinih stranaka koji se to tiče. Znači osobe pod istragom nemaju više vašu podršku? Molim? Osobe pod istragama više nemaju vašu podršku?
Ne, ja to nisam rekao da nemaju moju podršku. Na njima je da dokažu svoju nevinost ili svoju krivicu. Ja im ne želim ni otežavati, niti im želim u tom smislu na bilo koji način onemogućavati da to rade onako kako to zakon propisuje. Hvala.